ministre Stier, evo bili ste pokrovitelj večerašnje domovnice u Bad Homburgu. 600 Hrvata se okupilo na ovome veličanstvenom skupu za odabir najboljih u raznim sekcijama. Što ste poručili iseljenim Hrvatima, možemo reći, iz cijele Europe? Dakle, prvo želim im čestitati na ovoj manifestaciji, na njihov doprinos jačanju veza između Njemačke i Hrvatske. Naravno, ono što sam istakao je potreba da opet obnovimo to zajedništvo iseljene domovinske Hrvatske. Dakle, prije 4 stoljeća to je bio jedan od preduvjeta koji je omogućio da krenemo samostalnim putem. Danas slavimo 25. obljetnicu međunarodnog priznanja, ove godine slavimo 25. obljetnicu međunarodnog priznanja Hrvatske i sada nam je potrebno to jedinstvo, to zajedništvo iseljene domovinske Hrvatske. Meni je bilo drago, evo, da po prvi puta je ovdje na domovnici bio i predsjednik SDP-a, šef oporbe. Mislim da smo i na taj način pokazali da bez obzira na razlike koje su naravno normalne u svakom demokratskom krunom društvu, oko onih strateških bitnih stvari možemo nastupiti zajedno, možemo biti zajedno. A jedinstvo pomirma domovinske iseljene Hrvatske je upravo jedan od tih elemenata koje smatram da su strateški, koji su nam potrebni za budućnost. Htio sam i čestitati svima koji su danas dobili nagrade, koji su bili nominirani. Taj potencijal hrvatskog iseljeništva je jedno bogatstvo koje moramo njegovati. Ministre Stier, Hrvati u Njemačkoj se raduju vašem dolasku. Vi ste i do predsjednik vlade i ministar vanjskih poslova. Da li je zaživila ova strategija donekle dolaska stručnih Hrvata iz Europe u Hrvatsku, koju ste vi zagovarali u nekim od vaših dijela? Naravno, uvijek ima prostora za bolje. Bitno je da imamo tu intenciju da krenemo u to. Znate da imamo i tu strategiju koja se operacionalizira kroz Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, ali ono što je bitno da i naše institucije u Republici Hrvatskoj budu otvorene za sve hrvatske građane u domovini, ali i u iseljeništvo. Oni su ti koji zapravo predstavljaju pravo bogatstvo jedne države. Moramo priznati nama Hrvatima u Njemačkoj je Njemačka draga država. Kakva je aktualna veza između Hrvatske i Njemačke? Evo, vi ste aktualni ministar vanjskih poslova, skoro ste u Berlinu razgovarali sa vašim kolegom. Očekuju se mnogi radovi na mnogim poljima. Dakle, imao sam tu bilateralu krajem prošle godine. Naravno da se i sa novim ministrom viđamo, vidjet ćemo se i u ponedjeljak u Briselu. Pazite, Njemačka je naravno jedna od najvažnijih, ako možemo tako reći, država ne samo u Europi, nego inače u međunarodnoj zajednici. Naši su odnosi uvijek bili partnerski i mi to razvijamo i dalje. Ministre, i vi ste dijete iseljeništva. Kako se osjećate danas u Hrvatskoj, evo, na skroz visokim ste pozicijama? To je velika čast, ali i odgovornost. Ono što je bitno, da svako na svoj način, kako god može, pridonese razvitku Hrvatske. Nije bitno imati svaku funkciju, nego i svakog položaja se može pomoći domovini. Hvala vam lijepa. Hvala vam.